Evo, lijepi pozdrav svima i drago mi da ste se odazvali na ovu konferenciju za medije. A još mi je draže da u stvari ovaj dobar program kojeg je osmislio Riječki sportski savez se sada implementira i na području Sisačko-moslavačke županije. Radi se o programu sportske lektire koji je uspješno zaživio u riječkim osnovnim školama i odlučili smo se naravno pomoći području koje je pogođeno razornim potresom krajem prošle godine na način da u stvari već čini mi se u ponedjeljak za svih 36 osnovnih škola na području Sisačko-moslavačke županije da im se poklone knjige koje su sastavni dio sportske lektire, ali isto tako i da naši sportaši prezentiraju sportove koji su naravno bitni za mlade, ne samo naravno u Rijeci, nego i na području Sisačko-moslavačke županije. Pa evo, ja bih se samo možda htjela osvrnuti na aktivnosti Riječkog sportskog saveza do sada u odnosu na pomaganje Sisačko-moslavačkoj županiji nakon onog razornog potresa. Najprije, odmah nakon par dana smo skupljali hranu, higijenske potrepštine, odjeću, obuću. Nakon toga smo nabavili generator koji je omogućio da između 20 i 30 kuća dobije struju. Onda smo nakon toga zajedno sa osnovnom školom Kantrida i sportskim klubovima skupljali igračke i sportsku opremu za djecu. A evo sada radimo na tome da pomognemo kroz projekt Remove, odnosno doniramo svih 36 škola u Sisačko-moslavačkoj županiji sa sportskom lektirom. I naravno kroz projekt Remove, kao što znate, se provodi u riječkim školama, a to znači da jednim dijelom znači čita se sportska lektira. Mi kad smo započeli, onda su poznati naši sportaši, olimpijci, čitali djeci od 1. do 4. razreda tu sportsku lektiru. Nakon toga, nakon svake pročitane knjige, djeca su radila svoje likovne radove na tu temu i mi smo izabrali najbolje. Ako se sjećate, prošle godine smo u vijećnici podijelili nagrade svim tim učenicima koji su usvojili nagradu, koji su si dali truda da naprave svoj likovni rad. To je jedan segment, a drugi segment je da se bazični sportovi pokažu u školi, a da onda nakon toga, za vrijeme produženog boravka, dva puta tjedno, da se djeca bave nekim sportom. Ono što najviše fali ovom društvu je upravo ova socijalna osjetljivost, socijalna inteligencija koju definitivno u Rijeci uvijek nađem, u Rijeci je posebno istaknuta. Dakle, vaši projekti su upravo usmjereni, projekti sportske zajednice grada Rijeke su upravo usmjereni i na vašem području u tom smjeru, pa eto, i to na veliko zadovoljstvo svih nas širite i dalje. Ovako jedna akcija je hvale vrijedna, posebno zato što će ta djeca koja možda u ovim prilikama ne bi mogla vidjeti to što će vidjeti prilikom ove akcije, ove aktivnosti koje pokreće Riječki sportski savez, imat će osjećaj da nisu napuštena, dakle da ta i pandemija i ovaj potres koji nas je zadesio nisu problem, da sportska obitelj pomogne u smjeru kojem upravo ova aktivnost i vodi, a to je uključivanje što većeg broja djece i mladih u sport i sportske aktivnosti. Projekt je jednostavno krenuo nakon onih tragičnih dana. Kao mi kao djelatnici razmišljali smo na koji način pomoći i tako smo stupili u kontakt sa osnovnom školom Dragutin Tadijanović. Kad smo im pitali što im treba, trebalo im je sve i ništa, škola im je bila razorena, ali polako kroz razgovor, kroz odličnu suradnju realizirali smo tri od postavljena cilja. Prvi zadatak nam je bio da im nabavimo pokretnu rampu za djecu s posebnim potrebama i to je realizirano. Jedna firma iz Rijeke nam je bila donator, željeli su ostati anonimni. Nakon toga smo željeli malo senzibilizirati svu našu djecu za cijelu tu situaciju,
Pa je onda na nivou škole u akciju su se uključili i učenici, i roditelji, i djelatnici. Naime, evo, sve više manje rečeno, međutim ja bih možda napomenuo nekoliko stvari, a to je da vizija sporta Riječkog sportskog saveza zaista obuhvaća sve dobne skupine našeg grada, naših građana, tako da svi osjećaju neki benefit od sporta, bilo da se radi o zdravstvenom, natjecateljskom, vrhunskom natjecateljskom, rekreativnom ili svakom drugom obliku sporta. S tim u vezi svakako treba napomenuti da nam je tu izuzetno bitna podrška koju imamo od grada Rijeke i Hrvatskog olimpijskog odbora koja traje već nekoliko godina i koja je u stvari prepoznata jer svi ovi segmenti koje sam naveo su upravo kriteriji zbog kojeg je Rijeka dobila status Europskog grada sporta 2022. godine jer upravo se bavimo sa svim kategorijama. Što se tiče samog ovog projekta sportske lektire, nama je zaista želja da sve ono što radimo dobro, što smatramo da je dobro za našu djecu, da je jednako dobro i za ovaj ostatak Hrvatske. Imamo jako dobru suradnju upravo preko Hrvatskog olimpijskog odbora sa drugim sportskim zajednicama koje su prepoznale te projekte i koje provode te projekte. Smatramo da sve ono što je dobro, jednostavno kao u ljubavi, kad dajete ne gubite ništa, da pače samo dobijate. I na tom tragu nastavit ćemo i dalje razvijati naše projekte, pomagati drugima, a naravno u ovoj humanitarnoj akciji definitivno da je ovo područje koje trenutno najviše i treba osjetiti prvenstveno uz materijalnu i ovu drugu emociju, da tako kažem, gdje vidi da nisu nam ni djeca, niti ljudi iz tog područja da nisu ostavljeni. Ja, hvala. Hvala, gospodine Dragiću. Da li predstavljamo?